Vrijednu pobjedu ostvario je rukometni klub Ardijeri na gostovanju u Puli kod Feneraša prve lige. Župljanima peti uspjeh, domaćinu sedmi poraz. Pripremali smo se kroz tjedan za Pulu koja ima ta jedan bod na tablici. Znali smo da nas čeka teška utakmica, da nikome neće biti lako gore u Istri. Zadnja dva gostovanja smo bili blizu. Radili smo na tome da smanjimo te tehničke greške i evo, utakmica je prošla stvarno na puno pogodaka. Naša dva pojedinca, ovaj put Putica i Bašica, se stvarno istakli sa 11 postignutih pogodaka, što je stvarno mnogo. Ali evo, slušali smo trenerove upute i na kraju ta vrlo bitna pobjeda za nas i napokon pobjeda u Istri nakon tri teška poraza, napokon smo gore i pobjedili. Župski rukometaši trenutačno su u poretku 12, momčadi u zlatnoj sredini. Sad smo na tom šestom mjestu, ali mala je razlika do drugog i trećeg mjesta. Mi ćemo nastaviti raditi naporno i nadamo se da ćemo uhvatiti priključak za sami vrh, što nam jest i cilj sam bio od početka sezone. I evo, nadam se da će se i ove ozljede i bolesti smanjiti i da ćemo u drugi dio prvenstva svi biti spremni da taj vrh tablice hvatamo. Nakon uspjeha u Puli, Ardijeri će već u subotu pred svojim navijačima igrati utakmicu redovnog 9. kola. Dolazi nam Omiš, hrvatski dragovoljac, vazda neugodna ekipa. Imamo s njima dugi niz godina iskustva, znamo mi njih, znaju oni nas. Pripremamo se već ovaj tjedan. Nadamo se da će Mljekar ostati ovu sezonu neporažena i tako ćemo nastaviti raditi. Idemo na glavu ko vazda i Mljekaru ne damo nikom, pa ni njima. Utakmica se igra u subotu od 16 sati u dvorani osnovne škole Župa Dubrovačka.